Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pripremamo brzi desert kuglov. Za 5 minuta pripreme. Veoma jednostavno i ukusno. Probajte. U nastavku pratite postupak pripreme i sastojke koji su potrebni. Pretplatite se na kanal i pogledajte ostale recepte. Potrebni su nam sljedeći sastojci: 3 jaja, 1 čaša šećera, 1 čaša mlijeka, pola čaše ulja, 2 čaše brašna, 1 prašak za pecivo, 1 vanilin šećer, 1 kašika kakaa i 2 kašike grožđica. Mikserom umutiti jaja, dodati šećer i vanilin šećer. Za pripremu ovog deserta potrebno je sve sastojke dobro umutiti i nastavljamo peći u kalupu. Dodali smo 1 čašu mlijeka, pola čaše ulja, sve miksamo mikserom. Dodamo 2 čaše brašna i 1 kesicu praška za pecivo. Kalup za kuglov dobro nauljiti sa uljem. Koristiti obično ulje i stavljamo pola smjesi. Preko smjesi rasporedimo grožđice koje smo prethodno natopili u mlakoj vodi. Ocijedimo i stavljamo u smjesu. U ostatak smjesi dodamo 1 kašiku kakaoa. Rasporedimo i tamni dio i kuglov će biti spreman za pečenje. Uključili smo rernu na 180 stepeni, pečemo oko 40 minuta. Na kraju ćemo provjeriti. Provjerimo da li se lijepi na štapić. Ukoliko ne, onda je kuglov pečen. Ostavimo da se ohladi i prevrnemo na cijelu. Kuglov možemo posuti šećerom u prahu ili rastopljenom čokoladom. I spreman je za posluživanje. Do sljedećeg videa šaljemo vam puno pozdrava. Ostanite i dalje s nama i pratite kanal Moj kutak.